Dobar dan, danas ćemo učiti permutacije bez ponavljanja. Zamislite da treba da poređamo tri knjige na policu. Na koliko načina ih možemo poređati? Ako značimo knjige brojevima 1, 2 i 3, primjećujete da imamo sljedeće rasporede. 1, 2, 3, 1, 3, 2, 2, 1, 3, 2, 3, 1, 3, 1, 2 i 3, 2, 1. Znači, ukupno ih možemo poređati na 6 načina. Ovo i nije bio problem, je li tako? Problem nastaje ukoliko imamo više knjiga. Pretpostavimo da imamo n različitih elemenata, od A1 do AN, koje možemo poređati u niz na više načina. Svaki takav niz nazivamo permutacijom. Koliko ima permutacija skupa od n elemenata? Ekvivalentno pitanje je na koliko načina se može popuniti n mjesta sa n elemenata. Prvo mjesto možemo popuniti na n načina, jer biramo jedan od n elemenata. Ostaje nam n-1. Od tih preostalih elemenata biramo element koji će se nalaziti na drugom mjestu. To možemo uraditi na n-1 načina. Dalje, za popunjavanje svakog sljedećeg mjesta imamo po jednu mogućnost manje, dok ne dođemo do kraja. N-to mjesto možemo popuniti na samo jedan način, birajući jedini preostali element. Prema principu proizvoda, n mjesta se može popuniti na n što množi n-1, n-2 i sve tako dalje do 3 puta 2 puta 1, odnosno n faktorijal načina. Znači, broj permutacija skupa od n elemenata je n faktorijal. Faktorijal nekog prirodnog broja je proizvod svih prirodnih brojeva koji su manji ili jednaki njemu. Dakle, kada treba da izračunamo faktorijal nekog broja, samo pomnožimo sve prirodne brojeve od 1 do tog broja. Pa bi 3 faktorijal bilo 3 puta 2 puta 1, a 7 faktorijal bi bilo 7 puta 6 puta 5 puta 4 puta 3 puta 2 puta 1. Kako da prepoznamo permutaciju zadatku? Da bismo ih prepoznali, potrebno je da odgovorimo na dva pitanja. Da li su izabrani svi elementi početnog skupa i da li je poredak izabranih elemenata bitan? Kod permutacije svi elementi početnog skupa jesu izabrani. Također, poredak izabranih elemenata jeste bitan. Dakle, ako su u zadatku odgovori na oba ova pitanja potvrdni, u pitanju su permutacije. Prvi primjer. Koliko riječi možemo isložiti iz znakova A, P i N? Naš zadatak jeste da izračunamo na koliko načina možemo rasporediti ova tri slova. Primjećujete, bitno je da učestvuju sva tri slova i također bitan je njihov raspored. Prvo mjesto možemo izabrati na tri načina. Dakle, možemo izabrati ili A, ili P, ili N. Drugo mjesto možemo izabrati na dva načina. Jedno od preostala dva slova. Znači, ukoliko nam je prvo slovo odabrano bilo A, drugo mjesto možemo izabrati između slova P i N. Znači, može biti ili P ili N. Također, važi za ostala slova. Treće mjesto biramo na preostali jedan način. Dakle, imamo ukupno 3 faktorijal, odnosno 6 mogućih načina. Drugi primjer. Dati skup E kao skup brojeva od 1 do 8. Koliko permutacija koje se mogu obrazovati od elemenata skupa E počinju sa brojem 3. Primjećujete da skup E ima 8 elemenata. Mi treba da nađemo broj svih mogućih permutacija skupa od 8 elemenata uz uslov da sve te permutacije počinju sa trojkom. Dakle, na prvom mjestu se nalazi trojka. Možemo je odabrati samo na jedan način. Dalje, na preostalih 7 mjesta raspoređujemo preostalih 7 brojeva. Broj tih rasporeda je jednak broju permutacija skupa od 7 elemenata, to jest 7 faktorijal. Pa je i broj permutacija skupa E, koje počinju sa brojem 3, jednak 7 faktorijal. Pod B, koliko permutacija koje se mogu obrazovati od elemenata skupa E počinju sa 123?
Ovaj zadatak je sličan zadatku pod A, samo što je razlika što su ovdje fiksirana prva tri mjesta. Znači, na prvom mjestu se nalazi jedinica, na drugom mjestu dvojka i na trećem mjestu trojka. Znači, fiksirana su sva tri prva mjesta i mogu se izabrati na samo jedan način. Preostalih pet mjesta biramo od preostalih pet brojeva. Samim tim, broj permutacija koje se mogu obrazovati od elemenata skupa E računamo kao broj permutacija skupa od pet elemenata, to jest 5 faktorijal ili 120. Treći primjer. Koliko različitih permutacija imaju slova u riječi muzika sa slovom Z ili K na prvom mjestu? Riječ muzika ima 6 slova, pa računamo broj permutacija od 6 elemenata, s tim što ove permutacije moraju da počinju sa slovom Z ili slovom K. Dakle, za izbor prvog mjesta imamo dvije mogućnosti, slovo Z ili slovo K. Za drugo mjesto imamo 5 mogućnosti, jer kad smo odabrali prvo slovo, ostalo nam je da odaberemo drugo od 5 preostalih. Za izbor trećeg mjesta biramo jedno od 4 preostala slova, pa imamo 4 mogućnosti. I tako dalje. Dakle, broj različitih permutacija ovih slova, tako da počinju sa Z ili K, imamo ukupno 240. Četvrti primjer. Koliko ima svih četvorocifrenih brojeva sastavljenih od cifara skupa S, čiji su elementi 1, 2, 3 i 4, takvih da se cifre ne ponavljaju? Ovaj broj ćemo izračunati kao broj permutacija skupa od 4 elementa, jer za izbor prve cifre imamo 4 mogućnosti, za izbor druge cifre imamo 3 mogućnosti, treće 2 i posljednje 1 mogućnost. Dakle, imamo ukupno 24 četvorocifrena broja sastavljena od cifara skupa S. Peti primjer. Koliko ima svih četvorocifrenih brojeva sastavljenih od cifara skupa S, čiji su elementi 0, 1, 2 i 3, takvih da se cifre ne ponavljaju? Ovdje se javlja problem jer prva cifra ne može biti 0, pa za izbor prve cifre imamo 3 mogućnosti. Za izbor druge cifre također 3, jer ovdje isključujemo broj koji smo odabrali za prvu cifru, a uključujemo 0. Za izbor treće cifre imamo 2 mogućnosti i posljednje 1. Dakle, imamo 18 četvorocifrenih brojeva sastavljenih od cifara skupa S. To bi bilo sve za danas. Hvala na pažnji.